Halja? Okrosnica. Ko? Djelatnici škole. Što? Pjevaju samo za vas. Zašto? Da svi zajedno proslavimo veseli prosinac! Vi slušate Radio Podolica. Ko je radio? Školski radio Podolica. Reci to bolje. Školski radio Podolice. Pa sad bolje. Dobro jutro svima! Hvala i nastavnicama Sandri Sabolić i Sanji Ciber i nastavniku Mihajlu Kivaču na ovoj krasnoj vokalno-instrumentalnoj izvedbi pjesme Svin na zemlji uz gajde. Sada ćemo uživati u pjesmi Božić dolazi, koju će nam pjevati naše četiri dive: Jelena Mikular, Lidija Bogadi, Sanja i Teja Ciber. Kad skupimo se sve, Parišku veliku, opet na temi. Sve je svečano, oko trpeze, pričaju priče stare. O videjske, djeca veselja, oko mora za kuću, a te djegovi se s njima igraju. Parišku veliku, a u srcu je na redu. Prvo jedno veliko pitanje, odnosno jedan veliki pljesak za došlasni nastupaži. Drugo pitanje za vas. Želite li da se ova priredba nastavi, s obzirom da vrlo brzo zvoni? Ako želite da se nastavi, zaplješite najjače što možete. Idemo onda dalje. Treću točku koja je trebala biti solova, bit će duet današnjeg raspravljenog petka, izvješće nam nastavnica Sandra Sabolić i Sanja Ciber. Raduje se Marija, s Josipom gledeći, anđeo pjeva Korina, po zraku leteći, i ti se te čita. Spasitelja pozdravi, pozdravi, i ti svete čitavi, spasitelja pozdravi. Sada za veliko finale poslušajmo raspjevane djelatnike osnovne škole Podolice koji će nas i rasplesati pjesmom I will follow him. Follow him wherever he may go. And you can Yes,
To za ovaj petak, a idućeg petka, djeco, mi gledamo vas. Doviđenja! Kada? Oprosti. Što? Učenici škole. Što? Pjevaju i plešu samo za vas. Zašto? Da svi zajedno proslavimo veseli prosinac!